pravo slavonsko sjelo održano je u Domu za djecu i mladež Klasje, a na njemu su se predstavili i članovi tamburaškog društva Pajo Kolarić. Tako su štićenici doma, ali njihovi odgajatelji mogli uživati u pravom slavonskom ugođaju, no dobili su i dar. Naime, glazbenica Mirjana Primorac darivala je djeci Klasja LCD televizor, a koju je osvojila u nagradnoj igri na slavonskom sjelu koje je organiziralo upravo društvo Paje Kolarića. A osim što su se razveselili zbog novog televizora, djeca su bila oduševljena još jednom vješću. Naime, iz ovog osječkog tamburaškog društva odlučili su djeci Klasja osigurati i besplatnu školu tambure, te na taj način djecu i potaknuti da slobodno vrijeme provode čuvajući dugu tradiciju muziciranja na tamburici.